za svaku priliku. Evo ga, opa, i evo ih. Jel pijemo kafu ili telefoniraš? Ja bih sam molio režisera, jedan krupni plan. Ovo je najsvjesnija varijanta za svijet. Dobro jutro. Udri muški. Radio, radio. Community radio. Otvorena mreža. Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Ispod Trebevića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja, Sigmana uz osmijeh slao si mi san. Dječak koji raste zavolio teta, ostao je ovdje vezan za svoj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vole. Čekam s nekom čežnjom na svjetla koja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja. Kada prođu zime i dođu lijepi maj, djevojke su ljepše, ljubav im daj. Šetalište tamno uz desima zri, neke oči plave, neke riječi nježne. Sad je dječak čovjek, a zima poprije. Park i kosa bijeli, al otići će snijeg. Proljeće i mladost iskurit će tar. Sarajevo moje, jedini moj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vode. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje, Sarajevo ljubavi moja, Sarajevo ljubavi moja. Meni više ništa ni ružno ni dobro ne može da se desi. Ostalo je naprosto da brojim dane ko smjeran redov s malom razlikom u smislu i žestini. Treba to pojmiti i izgovoriti napokon mirno. Doći će i uzet će sve, uzevši kost i meso. Olovku s grafitnim srcem na stolu, pamet i dušu, na zidu sliku, muziku od koje soba sja, suzu i strah i prepun polena zrak. Potom mrak, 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 mrak. Udri muški. Z
Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Ispod Trebevića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja, Sigmana uz osmijeh slao si mi san. Dječak koji raste zavolio te tad, ostao je ovdje vezan za svoj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vole. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje i sreća tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Kada prođu zime i dođu lijepi maj, djevojke su ljepše, ljubavi im daj. Šetalište tamno uz desi mazri, neke oči plave, neke riječi nježne. Sad je dječak čovjek, a zima pokri brijeg. Park i kosa bijeli, al otići će snijeg. Proljeće i mladost ispunit će tad, Sarajevo moje, jedini moj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vode. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Kraj. Zašto sam tužan kao napušteni put, kao ono što se traži i nikad se ne nađe, ili ono što se sanja i poslije zaboravi? Zašto sam tužan kao neiskorištena kolijevka, kao ono što se živi i ne osjeća, ili ono što niko neće da gleda ni dodirne? Ja sam jedan tužan čovjek i umoran sam da to budem. Umoran od borbe protiv prvih jutarnjih ptica i protiv njihove divne pjesme. Umoran od borbe protiv jesenjeg lišća što na zemlji leži jednako i za mene kao i za sve ostale. Umoran od toga da sve božansko u mojoj okolini i u meni samom se bori protiv moje tuge i nikad je ne pobjedi. I umoran od ponavljanja toliko puta riječi koja mi zatamljuju život. Oprostite mi, prestaću da postojim. Traže mi novu temu, a jutro me ljudi zovu. Traže mi novu temu, napiši jedno ljubavno, nek nešto novo bude. Samo nek nema suza, na to smo navikli ljude. I pišem pjesmu ljubavnu, al suza mora. Kako da pjevamo ljubavi, kad tugu ne mogu skriti? Napiši jedno ljubavno, nek nešto novo bude. Samo nek nema suza, na to smo navikli ljude.
kako da pjevamo ljubavi, kad tugu ne mogu skriti. Samo je kazala tiho, od noćas nisam tvoja i dlan je leden bio i osmijeha mi je bilo i dlan je leden bio i osmijeha nije bilo. Ja nisam kazao ništa, zatvori oči, Ana je otišla sinoć i ljubav pade u noći. Ana je otišla sinoć i ljubav pade u noći. Sad straže jedno ljubavno, nek nešto novo bude, samo nek nema suza. Na to smo navikli ljude i pjevam pjesmu ljubavnu, a suza mora biti. Kako da pjevamo ljubavnu, kad tugu ne mogu skriti. Sad traže jedno ljubavno, nek nešto novo bude, samo nek nema suza. Na to smo navikli ljude i pjevam pjesmu ljubavnu, al suza mora biti. Kako da pjevamo ljubavi, kad tu ne pričat ću ti o svome životu, reći ću ti zašto teško diše. Rani jutarnji sati, udri muški, a pozdrav za sve naše centre, pozdrav za sve normalne ljude u Bosni i Hercegovini. Pričam o današnjem danu, o našem dragom Kemi, Kemalu Monteno. Dvije priče. Jedna je da je danas ukop sahrana, da je otišao, da imam onaj zvanični dio. Ja znam, imao sam tu priliku i čast da pričam i dugo razgovaram sa Kemom. Jedan dio priče bi bio sigurno šaljiv i u ovim trenucima. Bio bi drugačiji, zato što je to bila potpuno drugačija ljudska priča. Legendarni BH muzičar i kantautor 21. januara u 11 sati u Zagrebu je preminuo. Sarajevski kantautor koji je sredinom decembra, nakon višegodišnjeg čekanja na zagrebačkom KBC-u Rebro, podvrgnut operaciji transplantacije bubrega. Uoči Božića je dobio temperaturu, umjesto u Španiju, gdje je trebao otputovati na kraći odmor i nastup za novu godinu, Kemo je spakovao kofere i vratio se ponovo u bolnicu. Nakon nekoliko dana Monteno je napustio bolnicu nakon zdravstvenih komplikacija i rekao je da se dobro osjeća. Vijest o njegovoj smrti potresla je region i sve velike ljubitelje Montenove muzike, kao i njegove kolege iz branše. 48. godine rođen je u Sarajevu, gdje u drugoj polovini 60. godina počinje i svoju veoma bogatu i uspješnu i karijeru. Sad bi me Kemo prekinuo, deba vam batko, pusti to. Ali ne možeš pusti to. Taj nastup na vaš šlagev sezone 67. postaje miljenik festivalske publike u Sarajevu, gdje redovno odnosi prve nagrade kao izvođač, autor muzike i autor teksta.
Za šlager sezone nastale su neke njegovi najljepši šansona, a krajem 70-ih izvedene su najljepše pjesme Gradu i domovini, svojevrsne himne Sarajevo, Ljubavi moja i Zemljo moja. Montene odlikovao poseban lirski, romantičarski muzički izraz u kojem je na jedinstven način objedinjeni motivi bosanske sevdalinke sa mediteranskim šarmom italijanske kancone. Njegovi su tekstovi iskrena ispovijest pjesnika koji je okusio život i ljubavnu bol, te na svojestan način pretapao u pitku pjesmu jasnog i jednostavnog izraza. Njegove su pjesme himna vječitoj ljubavi, čak i onda kad stihovi govore da je svemu kraje. Nikada nije gledao vlastitu korist, nego svojevrstan način druženja sa svojom rajom i prijateljima, svojim jednim skromnom i plemenitom čovjeku kao što je Montano. I tražim juni na kraju grada, nema te nema, a snijeg sipa. Velikan muzičke scene Bosne i Hercegovine, na kome je svojim dijelom i jedinstvenim glasom ostavio vječni trag, Kemal Montano bit će sahranjen danas u Aleji velikana na gradskom groblju Bare u rodnom Sarajevu. U Narodnom pozorištu u 12 sati bit će održana komemoracija, dok će sahrana uslijediti u 14:30. Na komemoraciji Kemalu Montanu Narodnom pozorištu govorit će i Smeta Dervoz, Kornelije Kovač i Rade Šerbeđija. Kemal Montano, vječni, će počinak naći u dijelu Aleje velikana gdje je ukopan bivši gradonačelnik Sarajeva Uglješa Uzelac te bivši funkcioner SFRJ Todo Kurtović. Namjera je bila ukopati ga pored mjesta gdje su sahranjeni njegovi drugovi Davorin Popović i Mirza Delibašić Kindže, ali nažalost prostora tamo više nije bilo ipak. I ovo mjesto je vrlo značajno i daje dignitet dijelu i radu Kemala Montana. Montano će najviše nedostajati njegovoj porodici kao i užim poznanicima, ali će ga i širi krug ljudi uvijek imati uvijek kroz njegova djela. Pamtit će ga po pjesmama tvojim. Evo, rani jutarnji sati, sa mnom su naše drage kolegice Amina i Dada. Rani jutarnji sati priča o nečemu što možda na jedan određen način i vas dvije nemate u tom smislu, onom generacijskom smislu, ali otišao jedan veliki čovjek, otišla jedna priča. Kako u najtežim trenucima, kada je se sve ruši, kada sve nestane, on i on, da tako kažem, Davorin Popović, odlaze i dogovaraju se da odu u humanitarnu organizaciju, da dođu do nekog paketa. Prave najbolje priče na svijetu. Ljudi se ne dijele ni po čemu, nego po dobroti. To je ona priča koja je jedna od priča koja jednim dijelom odlaskom Keme i odlazi. A s druge strane, zaista, evo u ranim jutarnim satima, prvo pozdrav za vas dvije, a onda idemo do naših centara. Hvala Batko, pozdrav naravno tebi, našim centrima, svim gledateljima i slušateljima. Ne mogu reći dobro jutro, ali eto, i dobro jutro. U svakom slučaju, nekako, Kemal Montano je zaista jedna muzička legenda i sad kroz sve ovo nekako čovjek se uvjeri da nas sve čeka isto, a da samo djela ostaje iza nas. I to je ono po čemu ćemo pamtiti upravo jednu muzičku legendu Kemala Montana. I zaista sam uživala na njegovim koncertima, uživala u njegovim pjesmama i evo imamo i dalje priliku da uživamo u njegovim pjesmama. Želim reći, ostavio je nešto iza sebe što zaista treba biti cilj svima. Kantautor Kemal Montano, kao što sam rekao, u gradu Sarajevu obilježio je cijelu karijeru, da, i privatni život. Pisao je pjesme i za druge, među kojima je bila i grupa Indeksi. Kemo je neke od najboljih pjesama stvorio tokom odsluženja vojnog roka 69. i 70. godine.
svojom ljubavlju iz školskih dana Brankom. Oženio se kad je izašao iz vojske 70. godine i već u februaru sljedeće godine rodila im se kćerka Adriana, a dvije godine kasnije i sin Džani. Njegov izvor radosti života bile su i unuke Leila, koja je rođena 93. godine u Sarajevu, i dvije godine mlađa Lora. Kemo je uvijek isticao da je mnoge njegove pjesme inspiracije bila njegova voljena supruga, s kojom je više od 40 godina bio u skladnoj zajednici. Od samog upoznavanja osvajao je svoju Branku muzikom i šansonama, koje je pjevao samo za nju dok su još kao tinejdžeri provodili vrijeme na sarajevskom šetalištu. Kemo je oduvijek isticao da je porodičan čovjek koji veoma poštuje tradicionalne vrijednosti. Sva ženska imena iz njegovih pjesama vezala su za realne osobe. Počev od Lidije, djevojke koja mu je bila simpatija u osnovnoj školi, preko supruge Branke, kćerke Adriane, Lore i Lejle i njegovih unuka. Pjesmu Olivija napisao je nakon odgledanog filma Briljantin, jer ga je fascinirala Olivia Newton-John. Pisao je Sarajevo, bivšoj Jugoslaviji, o svima koji se voli i koji su njegovi. Kao najtužniji period u životu isticao je april 92. godine, kad se raspala bivša Jugoslavija, jer je obišao cijeli svijet, ali nigdje nije vidio ljepšu zemlju od Jugoslavije. S osmijehom se prisjećao susreta sa predsjednikom SFRJ Josipom Brozom Titom. Iako ga nije upoznao, pjevao mu je krajem 70. godine u Bugojnu. Tito je bio u lovu, a njega i Davorina Popovića uvečer su pozvali da predsjedniku otpjevaju nekoliko pjesama. Kemo je često naglašavao da za njega ne postoje granice bivših republika, osim što i sada prelazio s pasošom. Preminuo je u 67. godini. Pamtit ćemo ga po njegovim pjesmama i neponovljivim melodijama. Želio sam puno vina i orkestar mandolina. Želio sam tvoje oči da me griju one noći, ali ničeg nije bilo osim one hladne noći. Mislio sam samo draga, kad ću opet kući doći, da u našem toplom domu tišini kraj kamina ljubim tvoje bijele ruke, ljubim našeg dragog sina. Jedne noći u decembru, kad je bila hladna zima, čuvao sam tebe Branka, čuvao sam našeg sina. Evo, u ranim jutarnjim satima, Dado, pozdrav naravno i za tebe. Najljepši pozdrav svim gledaocima i slušalcima koji su ovog jutra sa nama odlučili da isprate jednog velikog umjetnika, čovjeka koji će za naredne generacije ostaviti veliki trag u svim onim situacijama kada im bude jako lijepo, kada budu tužni, veseli, kada budu u nekim najromantičnijim trenucima svog života. Kemal Monteno je ispričan sa pjesmom koja je, recimo, i moja omiljena pjesma Kemala Montena, a to je pjesma Dušo moja. Tako da vjerujem da će i naredne generacije isto tako pronaći neku svoju omiljenu pjesmu upravo od Kemala Montena, i mislim da je to ono što bi on zaista želio i način na koji da ga pamtimo kao nekoga koji je stvarno stvarao za budućnost. Ja ne znam više koliko dugo ovdje stojim, dok slušam kako liju kiše pod mračnim prozorima tvojim. Dušo moja, i kada krenem, tako bih rado da se vratim.
ne znaš da je pola mene ostalo s tobom da te prati, ostalo s tobom da te ljubi kad budeš sama i bude zima, jer ja sam onaj koji gubi i prije nego i šta ima. Otićemo u ranim jutarnjim satima u Sjedinjene Holandske države, otići na radio 075 Cafe Holandija, otići do našeg Rusmira. Sigurno jedna priča koja se manje, u stvari, jedan veliki broj ljudi u Holandiji i ne zna priču, ali jedan veliki broj ljudi, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz bivše Jugoslavije, i sigurno jedan veliki broj Holanđana jako dobro zna o kome je riječ, o Kemalu Montenu. Rusmire, evo danas u Sarajevu u 14.30, prvo u 12, a u 14.30 Sarajevo dočekuje na najteži način svoga Kemu i siguran sam u to da će jedan veliki broj poklonika biti na posljednjem ispraćaju Kemice. Batane, ja sam jedan od one generacije koja je imala tu čast i u tom vremenu veliko zadovoljstvo da svim molovima širom Jadranske obale pjeva o ljubavi uz gitaru i neko vino, pjeva o ljubavi i o svemu onome što nam je Kemu putio. A danas, 28. januara, opraštamo se od umjetnika. Čovjeka koji na naše prostore donio vrijednost i značenje riječi šanson i šansonjer. Umjetnike ne smijemo nikada porediti jedne sa drugima, njih smijemo samo staviti jedne pored drugih. Kemal Monteno stoji pored imena kao što su Jacques Brel, Aznavour i Ferré. 2005. godine Ahmed Burić, Arsen Dedić i Miljenko Jergović su izdali knjigu sabranih pjesama Kemala Montena pod naslovom Za sve moje ljubavi. Ahmed Burić piše, a ja citiram, u nas je teško dva dobra sastaviti, tako glasi jedna prilično tačna narodna izreka. Kemal Monteno još uvijek ima dar koji stiže iz onog jednog, kojeg je kod nas često i previše. On zna sastaviti dva dobra, za sve svoje i naše ljubavi. Kemo je rijedak melodičar, s pravom uvjerljiv. Sve je kod njega umjetnički istinito, bez akademske koketerije. On je, kao što to kažu, autodiktator. Njegov pjev potvrđuje stih i obratno, pa čak i kada nije njegov. Nikada nije stupio na tanki led kiča. Kičer je onaj koji na silu hoće biti više pjesnik no što mu je namrijeto. Monteno je pjesnik taman koliko treba. Arsen Nedić u ovoj knjizi rekao, njegov fers nije neprohodan, pa mu ni kritik nije neophodan. Potreban mu je glas prijatelja, a on ga upravo sluša. Pisao je Kemal Monteno pjesmi za svoje prijatelje. Jedan od njih je bio i vječiti bojem Toma Zdravković, za kojeg Kemo reče. Toma je bio čovjek iz mog filma. Kada smo se prvi put sreli u Veneciji, gdje sam bio sa Arsenom Dedićem, imao sam utisak kao da smo se zajedno rodili. Čim smo se ugledali, krenuli smo jedan prema drugom, zagrlili smo se i poljubili kao da se poznajemo cijeli život. Kad god sam pogledao Tomu, vidio sam sebe. Pesme moje, pesme moje, je poklon Kemala Montena njegovom velikom prijatelju Tomi Zdravkoviću. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, postavit ću pesme svoje, da ih staro društvo zapeva. Pesme moje, pesme moje, reći o čovjeku koji obilježi jedno zlatno vrijeme, čovjeku koji je ostavio takav ljudski i muzički trag da se samo možemo pokloniti pri spomenu na njegovo ime. Neko je rekao na činjenicu da je Kemal Monteno zadnjih godina živio u Zagrebu, da nije Kemal Monteno napustio Bosnu i Hercegovinu, nego je Bosna i Hercegovina, nažalost, na neki način napustila Kemala Montena. Ima tu istine, dragi moji slušaoci i gledaoci, sigurno je ima. Zaboravljamo umjetnike, zaboravljamo ljude zbog kojih možemo sa ponosom reći da smo Bosanci i Hercegovci. Došla su i neka muzička šund i kič vremena, pa smo ih i na tom planu iznevjerili. Ali ostaće pjesme za neke nove generacije i možda neka bolja vremena. Jedna od meni najdražih pjesama Kemala Montena. Sanjao sam novi svijet u kojem želim živjeti ja. To je svijet od ljubavi,
to je svijet od sna. Sanjao sam novi svijet u kojem želim živjet ja. To je svijet od ljubavi, to je svijet od sna. Danas se vraćaš u svoj grad. Nadam se, moj umjetniče, šansonjeru, da si sada tamo u tom svijetu u kojem si malo pripjevao. A mi ćemo i dalje pjevati tvoje pjesme i sjećati se nekog vremena kada je sve bilo bolje. Zajedno smo rasli, grad ja i ti. Isto plavo nebo poklonilo nam stih. Iz potrebe vića sanjali smo sne. Ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja. Sigmana uz osmijeh, slao si mi san. Dječak koji raste, zavolio te tad. Dječače, neka ti je laka zemlja. Želim da iskažem ovom prilikom, naravno, iskrenu sućut porodici Kemala Montena. Evo, poštovani slušalci, gledalci i svi slušalci Združenih radio stanica, pričamo jutros o nečemu što je, u stvari, kažem, vijest bila za cijeli region, ali nekako sve stvari u životu imaju svoju jednu i drugu priču. Ova priča je tužna, ova priča je za neki onako, treće je ovakva itd. Ali sve stvari u životu se svede na to da svi i baš svi odlaze. I ostaju iza njih one stvari koje su beskrajno važne. Vremenom, nakon stotinama godina, više ta priča uđe u neku istoriju. Zato jedan mali korak, jednu malu dobru priču treba napraviti. Maknuti ružne stvari, maknuti zlo, maknuti, zažališ zaista što evo, u ovoj priči u Sarajevu, u svom Sarajevu, jedan veliki broj ljudi dolazi na sahranu Kemala Montena. Javili su prije možda, ne znam, nekog vremena da je umro Kemal Monteno, kao što javljaju i za milion puta neke lažne priče. I onda se svi obradovali i vidjeli da to nije tačno. Ovoga puta pričamo o nečemu što je tačno. U 14.30 Kemu uz sve one, da tako kažem, velikane koji su na jedan način označili priču o Sarajevu. Ali, zar to nije priča o kojoj pričamo već toliko dugo vremena? Da se dobra
normalna i stara raja i svi ljudi nalaze samo na dženazama, sahranama i ukopima. Zar se ne može na jedan način priča o evo, ovome što ovdje imam? Kaže, koncert u Sarajevu u novembru 2012. u dvorani Zetra. Goran Bregović, Dino Merlin, Zdravko Čolić, Rade Šerbeđija, druge zvijezde iz regije. To je bila priča o nečemu što je dobro. Neko kaže, evo malo pre ova pjesma, sanjao sam neki novi svijet. Ujutru kad se probudiš i kad saznaš milijardu loših vijesti, kad neki ljudi pored tebe nemaš minute vremena da porazgovaraš, da vidiš. 100.000 puta sam žurio, a evo reći ću, mati kaže, daj bolan još minut samo da te vidim. Nemaš vremena, letiš negdje i onda poslije, kad odu ljudi, zažališ. I tako redom, svi mi, tužno jutro, priča u kojoj smo 1000 puta imali šansu da vratimo život. Imali šansu po 100 puta da načinimo pravo pravcato čudo i uživali u životu. Sad imamo šansu da slušamo muziku koju je pravio Kemal Monteno i nemamo nikakvu drugu šansu. Sam svoje sreće podijelio s drugim, sve ruže u maju i jesenje kiše. Pa za svoju dušu u noćima dugim imam samo pjesmu, ne treba mi više. Sve sam ljude drage podario stihom, srce sam im dao, sve što srcem piše. Pa, za svoju dušu u noćima dugim imam samo pjesmu, ne treba mi više. Za svoju dušu dignimo čaše, za svoju dušu, za drage naše, za svoju dušu, sve što bi htjeli, dignimo čaše, za život cijeli, za svoju. Sve što bi htjeli, dignimo čaše, za život cijeli. Sve sam svoje sreće podijelio s drugim, sve ruže u maju i jesenje kiše. Vaj za svoju dušu u noćima dugim imam samo pjesmu, ne treba mi više. Za svoju dušu čaše, za svoju dušu, za drage naše, za svoju dušu, sve što bi htjeli, dignimo čaše, za život cijeli, za svoju dušu, sve što bi htjeli. Cijeli.
sumorno bilo. Sinoć otišla Ana, promijenila je lice i svoja osjećanja. Promijenila je lice i svoja osjećanja. Sinoć je bilo tako, kraj je došao svemu, a jutros me ljudi zovu, traže mi novu temu. A jutros me ljudi zovu, traže mi novu temu. Napiši jednu ljubav, nek nešto novo bude. Samo nek nema suza, na to smo navikli ljude. I pišem pjesmu ljubavnu, al suza mora biti. Kako da pjevamo ljubavi, kad tugu ne mogu skriti. Samo je kazala tiho, od noćas nisam tvoja, i dlan je leden bio, i osmijeha nije bilo. I dlan je leden bio, i osmijeha nije bilo. Ja nisam kazao ništa, samo zatvori oči. Ana je otišla sinoć i ljubav pade u noći. Ana je otišla sinoć i ljubav pade u noći. Sad traže jednu ljubavu, nek nešto novo bude. Samo nek nema suza, na to smo navikli ljude. I pjevam pjesmu ljubavnu, al suza mora biti. Kako da pjevamo ljubavi, kad tugu ne. Mladosti jednoj ti si ime da, tu noć sam bila lajama u svitu. Sitim se svega i nije me strah, kad sam pred Bogom tebi bio dan. I zlato duše da ti uvijek sja, tu noć sam bila kaj krišna zrina. Sitim se svega i nije me strah.
meni više ništa ni ružno, ni dobro ne može da se desi. Ostalo je naprosto da brojim dane ko smjeran redov s malom razlikom u smislu i žestini. Treba to pojmiti i izgovoriti napokon mirno. Doći će i uzet će sve, uzevši kost i meso. Olovku s grafitnim srcem na stolu, pamet i dušu, na zidu sliku, muziku od koje soba sja, suzu i strah i prepun polena zrak. Potom mrak, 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 mrak. Danas je srijeda, 28. siječanj 2015. godine ili ti 28. januar 2015. godine. Idemo u Sjedinjene Banjalučke države, idemo do Danijele Filipović. Danijela, Udri muški u ranim jutarnim satima priča o Kemalu Montenu. Dobro jutro iz Banja Luke, dobro jutro svim slušalcima i gledalcima. Evo zaista se sa tugom oproštujemo danas od Kemala Montena. Ja zaista uživam u ovoj muzici, uživaju, vjerujem, i naši gledalci i slušalci ovoga jutra. Zbilja se na pravi i jedini mogući način opraštamo od jednog od najvećih umjetnika na našim prostorima. Ono što bih željela da kažem ovoga jutra jeste upravo činjenica da je muzika Kemala Montena muzika uz koju smo se zaljubljivali, muzika uz koju smo voljeli i uz koju smo ludovali. Muzika Kemala Montena ne poznaje granice, jednako kao što ne priznaje ni generacije. I evo, ja se zaista nadam da zapravo vjerujem u to da nam je Kemal Montena ipak ostavio jedan novi svijet, svijet muzike i ljubavi, a na nama je naravno da naučimo kako da ga tako živimo. Još jednom veliki pozdrav i iz Banja Luke jednom velikom i sjajnom umjetniku. Priča o tome da smo svako na svoj način jutros beskrajno tužni, ali priča, temeljna priča o ljubavi, o zaljubljivanju, o isprženoj ruci, o nekim momentima u kome čovjek ima onu neku najljepšu priču na svijetu i priča o prolaznosti, priča koju, nažalost, pričamo svi i najprije o sebi. Idemo do Ružice u Bijeljinu, idemo do naše drage Ružice Mrkajić. Dobro jutro iz Bijeljine, u Bijeljini jutro snijeg pada i sve nekako i preromantično je u pojedinim momentima, presjetno i onako teško, ali u svakom slučaju drago mi je što smo ovu kompletnu emisiju posvetili jednom velikom čovjeku koji je svakim svojim stihom oplemenio i našu dušu, naše prijatelje, naše drage ljude, oni koji su bili u prilici da stasavaju s njegovu muziku. Tokom proteklih dana pročitala sam dosta pisama na društvenim mrežama koje su ljudi onako individualno na svojim profilima upućivali upravo ovom velikom umjetniku koji je stvorio dosta onih lijepih emocija u svima nama i koji se onako na neki neposredan način trudio da utka sve ono što je lijepo u naše živote i da od onih momaka koji su možda živjeli u nekim godinama mnogo ljepšim od ovih u kojima sada živimo, bio je u prilici da negdje otvori dušu i da bude ono najbolje što se moglo zapravo i stvoriti u svakom ljudskom biću. Ono što ja ne mogu da vas vidim ovoga jutra iz određenih tehničkih problema, ali svakako mogu da osjetim i u svakoj pjesmi emociju od strane svojih kolega, tako da to mnogo govori. Pjesma i sve ono što osjećam u ovom trenutku mnogo govori od bilo koje riječi. Na toj zemlji gradim dom. Vraćam se tu. Draga, sve ću dijeliti sa njom.
Idemo do Amre, naše drage Amre Halilovića. Amra, dobro jutro. Još jednom svim slušateljima City Radija i Radija Otvorena mreža, dobro jutro i svim gledateljima Pink BH televizije, svima im dragim kolegama. Mi smo negdje jutros od 6:30 počeli priču o Kemalu Montenu, Seju, Rusmir i ja, onako svako na svoj način. Prošle sedmice, dok smo radili na radiju, kada smo primili vijest o smrti Kemala Montena, svi smo očekivali onu drugu koja kaže da je to bila ponovo šala, međutim, to se, nažalost, nije desilo. Svi smo bili onako potreseni, tužni, bez obzira na razliku u godinama, na tu generacijsku razliku, svi smo ipak rasli i odrasli uz Kemine pjesme. Mnogo ljubavi je nastalo upravo uz njegove pjesme, mnoge ljubavi su i završile i tako će vjerovatno biti i u narednim godinama i u nekim novim generacijama. Ko zna što more sprema, kud vodi ovaj put, kojim smo krenuli. Naša draga Ena Jažić se nalazi na Djelašnici, nalazi se u hotelu Han. Javit će nam se Skype-om za koji minut i pokušat ćemo da jednog velikog borca, jednu sjajnu ženu imamo jutros u emisiji. Imat ćemo sada i nekoliko izjava one priče o Kemalu Montenu koja se desila u Zagrebu, kad se Zagreb opraštao od Kemala Montena. Ja ne znam, sad stvarno nevjerovatno, ali kroz ovu pjesmu fakat doživiš jednu priču da ljudi ne odlaze. Ostane ona jedna priča, samo eto, ostane ona neka nevjerovatna priča za takve ljude, a to je koju će novu pjesmu napraviti, koju će novu pjesmu otpjevati. Idemo da se pozdravimo sa Enom na Bjelašnici. Ja mislim da se čujemo i vidimo. Ena, dobro jutro. Dobro jutro, veliki pozdrav za sve gledalce Pink televizije, naravno slušalce radija City Otvorena mreža, vama u studiju i naravno svim mojim Skype kolegama. Ja moram da kažem, pratila sam vas putem radija, evo do Bjelašnice, do cijelim putem i onako slušala sam Rusmira kako priča o našem dragom Kemalu Montenu. Moram da kažem da su onako trnci prolazili, zaista onako da sam se rastužila ponovo, tako da kažem. Danas zaista na neki način se rastajem od naše velike zvijezde, ali prije svega velikog čovjeka. To je ono što bih ja onako naglasila, s obzirom da svi oni tekstovi koje sam uspjela da pročitam, ona pisma koje su njegovi prijatelji njemu pisali, govorili su upravo o tome koliki je on veliki čovjek bio. I mislim da je to ono najbitnije od svega, da se ne zaboravi njegova ljudskost, a naravno kroz njegove pjesme on će da živi i da bude uvijek tu sa nama. Kao što si rekao, Batko, ja se javljam ovo jutro sa Bjelašnice, Hotel Han u pitanju. Imat ćemo poslije jednu našu drugaricu, tako da kažem, neću reći gošću, zaista mogu to da kažem za nju. A u svakom slučaju, dok sam slušala vaš radijski program, moram i to da spomenem, da sam se zaista onako i bojala, sporo sam vozila, ti bar, Batko, znaš kako ja inače vozim. Put je onako još uvijek neraščišen, s obzirom da je to sinoć padao snijeg, tako da je to još jedan apel za sve vozače koji će danas krenuti na Bjelašnicu. Put je onako malo neraščišćen, nadam se da će u toku dana to, ili bar u toku jutra, s obzirom eto da sam ja i rano krenula ovdje, da će to da bude nešto bolje. Dobro jutro od mene još jednom. Imaćemo, dakle, pokušat ćemo u jutrošnjoj emisiji koliko budemo u mogućnosti da imamo i Fazlu koji je u odboru. Dakle, imat ćemo niz ljudi koji će davati svoje neke izjave. Najjača priča je Kemina pjesma. Najjača priča. Prosto nemaš riječ. Ja bi možda posvetio
posvetio nekih par minuta toj priči. Kad su francuski ljekari prije nekoliko godina došli u Sarajevo, bila mi je stvarno jedna velika čast. Tu potporu i toj priči dali su mnogi ljudi. Među njima i jedan naš car, Halid Bešlić. Tad je Halid rekao u svoj toj cijeloj priči da je to fenomenalna i sjajna stvar i dao je potporu i rekao daj da Kemu iščupamo istinski, prijateljski i tako dalje. Međutim, u tom momentu je Kemal Monteno bio na nacionalnoj listi Hrvatske i jednostavno je čekao tu šansu i tu priču o transplantaciji bubrega u Hrvatskoj. Stvari su takve kakve jesu i svaka od tih stvari može da donese komplikaciju i to je tako. To je jednostavno tako. S druge strane, ne zna čovjek uopšte šta će ga i kada će ga i gdje nekad neka stvar onako uzeti i da odeš sa ove planete. Ja sam poslije tog razgovora bio u hotelu Europa, našao se s Kemom i sjedio sam, vjerujte mi, možda duže od 2 sata. Razgovarali smo o svemu i svačemu i pokušao sam na jedan način i ja na one Halidove riječi da utičem, da probamo, da uradimo nešto možda drugačije. Za ta 2 sata, nekako u tom lijepom, super dobrom raspoloženju, vjerujte mi, čovjek možda ispriča takve crtice iz života, takve sjajne priče u kojima ima samo jedan sažetak. Nađeš se na istoj frekvenciji. To je priča o životu. Jednostavno se neki ljudi ne mogu naći na istoj frekvenciji, ne mogu se razumjeti, ne mogu da shvate. Ne kažem da je ispravno ovo ili da je ispravno ono. Ne. Nego jednostavno neke stvari se nikad ne mogu sklopiti. Priča o tome da neko prelazi granice bivših republika samo zato što pokaže pasoš, ali ne smatra ni jedan dio ovog regiona drugačijim. Jako se dobro razumijemo, jako dobro možemo da surađujemo, da trgujemo, da se družimo, da pružimo ruke jedni drugima kao što su uvijek bile i ispružene. Govorimo na jedan način tako da se razumijemo svi redom. Drugarstva, prijateljstva. To kaže, to su ona neka druga vremena. Nije tačno. Nije tačno. Druga su vremena se razlikuju samo po mobitelu ili ga nije ni bilo. Ili je neki stariji model, a ovaj drugi. Mi se samo zdravstveno razlikujemo. Mi smo i dvije stvari u ovom groznom vremenu izgubili. Izgubili zdravlje, izgubili prijatelje. Dugo sam bio daleko od tebe, ali opet sam htio da se vratim u tvoj san. Najljepši dan, kad vidjeh potata lica, gdje god prođo kroz grad. Htio sam sve da bude ko pre, mene da primiš opet k sebi. Još čujem zvijek tvoj, kad si rekla, mene zaboravi za uvijek ti. Daleko od tebe, al opet sam htio da se vratim u tvoj san. Htio sam sve da bude ko pre, mene da
da primiš opet k sebi. Još čujem smijeh tvoj kad si rekla mene zaboravi za uvijek ti. Mnogo sam bilo daleko od tebe, al opet sam htio da se vratim u tvoj san. Danas se navršava 7 dana od kako nas je napustio legendarni svjetski kantautor Kemal Monteno. Prošlo je 7 dana tuge, bola i žaljenja za velikim umjetnikom. Kaže, možete početi govoriti. Mogu početi govoriti i neću moći prestati dugo kad bi htjela, kad bi bilo vremena i kad bi bilo mogućnosti. I ne bi se nikad umorila govoriti o Kemici naši. Kemica je naša svjetlost bila. Kemica je bila naša radost. Kemica je bio beskrajno voljeni čovjek. Beskrajno voljeni čovjek. On je bio toliko jedno milo stvorenje, s onim divnim, plavim pogledom, s onim svojim humorom, s onom svojom radošću životnom. Kako se je radovao da će imati svoj solistički koncert u Lisinskom. Koliko puta me je zvao sunce, no je milo u bolnicu dok sam ležala od sepse, obolila od sepse. A on je umro od te iste bolesti. Ne prestrašno kad pomislim na to, teško mi je, teško, teško, teško. I sjetim se našeg dueta, sve dok bude bilo i nas dvoje. I tad urezah ime tvoje u dubinu duše svoje. I tu ćeš uvijek ostati. Sve da bude bilo i nas dvoje. Tomom Kemiću sada izgovaram. Izgovaram u moja posljednja i prva ljubavi. I moja najljepša pjesma. Koja je postala već, mogla bi se reći i himnom. Klapaju pjevaju, svi pjevaju. A mi smo tada triumfirali te neke davne godine na Mesamu u Beogradu. Ta njegova pjesma je pobrala svoje moguće prve nagrade kojih ima, kojih bi. Kemicu, moj mili, naš Kemicu, voljela bi i molim vas, dajte da svaku godinu, godišnicu odlaska njegovog obilježim dostojanstven način. Ili fotografijama njegovim, ili snimkama njegovim, ili videom njegovim, pjesmama njegovim glasom, glasom predivnim, osobnim. Ono njegovom nogicom kojom je on čukao uvijek u ritmu svoje gitare. Voljela bih da ostane, da ga ostavimo dugo na životu. Neka živi među nama. Zaslužio je. Toliko dobroga nam je dao, toliko lijepoga nam je pružio, toliko radosti svoje nam je pružio i svoje najdubljoj tuzi za svojim Sarajevom. Bože moj, sjećam se došli kod mene u moj prognanički stan. Kuhala sam neko tijesto, se znala da ne može grizi. Neko je to, ali ne mogu, pusti me, ne mogu. Malo samo daj Kemiću, daj malo da ti snage da. Bio beskrajno tužan, beskrajno jedan. Čuli smo ga Gabi i ja, da je bio naš posljednji susret. Bože, Bože, da smo znali da je to posljednji. Kad je bio u Sava centru koncerta Đorđa Malkovića i on je bio tamo. Kad je završio svoju pjesmu, došao je iza scene i rekao, odo ja sam. Sjetiš Kemiću, bio je upalih obraza, jako loše gledao, to je ono pred transplantaciju, baš je strašno, baš je iscrpljeno, ali oči su živjele, oči te njegove, oči čudesne, to je njegov usmijeh, to ne mogu nikad zaboraviti. I on je kodao, ja gdje ideš Kemica moj, odu ja u Zagrebu, ono šta ti je? Kako je Zagreb sad po noći, što ima vezi? Čim malo se, odu ja.
Više ga nisam vidjela. Bože moj dragi. Tako se veselio životu. On je zaista želio živjeti. Ne volio živjeti. Sjetim samo tih njegovih nesretnih dijaliza između kojih je nastupao, tovao. Vraćao se ponovno na dijalizu. Izbjegao opasnost koju je za sobom nosio te dijalize. Dočekao taj bubreg radošću malog djeteta i vidi zašto je tako malo. Zašto odlaze tati ljudi? Uvijek ću se pitati. Ali ostat će nam. Moramo ostati. Jer on nije zvijezde po nekim su. Otišao je, pa jesu obježio svoje vrijeme. Jesu, da. Ali mi iz daleka nisu bili tako voljene. Poštovane, da, možda. A i Kemica je od poštovanja uživao svu našu ljubav, iskrenu ljubav. Kao ljubav majke i ljubce prema djetetu, nestašnom djetetu, koji tako lijepo pjeva, koji tako lijepe pjesme piše, koji tako divno pisan priča i koji tako prekrasno gleda se sučima. Njima ljubav se čita, uvijek, uvijek. Kemica moj mili, nikada te plate, nikada da moraš. Pa Kemal je bio, teško je biti sada na bilo koji način racionalan, makar i ne treba biti racionalan, zato što je Kemal, koliko god superlativa da kažeš, oni nisu subjektivni, oni mogu ići još dalje. Kemal je bio vrhunski veliki autor. Bio je pjevač osobu jednog belkanta, jednog glasa koji zapamtiš isti tren kad ga čuješ. Bio je prije i poslije svega čovjek. Bio je čovjek koji je svojom vedrinom, svojim dječačkim osmijehom, svojom pojavom zaista uvijek mami osmijeh. Imali smo ovih 20 godina prilike koliko se poznajemo, jako, jako puno druženja. Puno zajedničkih večera, on je mene zvao Mali, kad god bi se vidjeli, rekao, pa gdje si Mali, naravno da smo se smijali, pošto on bio manji od mene, 40 cm. Mome ocu svirao je za 50. rođendan, imali smo jednu obiteljsku proslavu i tada je došao Kemal Monteno i svirao nam je cijelu večer. To je jedna od večeri koje ja i moj obitelj nećemo nikad zaboraviti, puno smo se puta i nakon toga viđali. Šta kazat, ne znam, zaista, ne znam šta kazat, zateklo me jako sućut o cijeloj obitelji, sućut cijelom Sarajevu, on je bio jedan simbol Sarajeva, simbol duha Sarajeva, simbol postojanosti Sarajeva i Sarajevo zaista, i kao svi mi, treba biti ponosno što smo živjeli zajedno u istom vremenu koji je živio jedan takav čovjek i takav umjetnik kao što je Kemal Monteno. Ma evo, tužna vijest nas zatekla. Kad sam ga zadnji pozdio na televiziji, nedavno je to bilo, činilo mu se da će se oporaviti. Ali eto, desilo se što se desilo. Kemo inače bio jedan, da sigurno, od najoriginalnijih kompozitora i pjevača sarajevske i bosansko-hercegovačke, pa i bivše nam zajedničke domovine SFRJ, koji je svojim pjesama ostavio velikog traga, svojim šansonjerskim stilom, je u mnogome doprinio za sarajevsku muzičku scenu i svojim osebujnom interpretacijom je decenijama oduševljavao i za sigurno da će ostati još te pjesme da se slušaju i pjevaju. U mnogome je doprinio svojim prijateljima, pjevačima za koje je pisao, za njihovu popularnost i njihovu slavu. Kemo će ostati. Kemo je i dan danas sa nama, sa svojim pjesmama koje su ostale da se slušaju i pjevaju. Kemica je pored svog osobnog muzičkog izražavanja bio prepoznatiji po svojoj komunikativnosti i vedrom duhu. Uvijek spreman za neku šalu i pošalicu u onom prepoznatljivom sarajevskom žargonu. Stvarno me iznenadila smrt Kemala Montena. Znam da je bio bolestan, ali nisam mislio baš da će tako ovo da se čuti danas da je umro Kemal Monteno. Ja Kemala dugo godina znam. Više ga znam kod Mostarca, volio je Mostar, dolazio je u Mostar. Dobro se je pazio sa Mišom Marićem, tu je uvijek bio. Bio je velika, velika raja, pa su ga Mostarci su mu govorili Kemo je to iz Sarajevske raje prešao Mostarsku raju. A mislim, ima pred samo otvaranje staroga mosta, novoga, radio je tada, se radio spot stari,
ovaj, tu je Kemo pjevo, Kemo je ovaj, pjevo je zatim ovaj Tifa, Fazla, moj selection band iz Mostara i moja malenkost, malo, malo pjevo, malo pričao, nisam ti ja od pjevača, hajde, možeš otvarati samo usta. Tako da je vrlo bio duhovit i bio je vrlo, vrlo skroman. Taj naš spot obišao sve ove zemlje prostora bivše Jugoslavije pred samo otvaranje staroga mosta i na skokovima, u prvim skokovima sa staroga mosta ovaj, koji su održani u Mostaru, novog starog mosta, tada ta cijela ekipa pjevala. Znao sam da je bolestan, već dugo da je bolestan, da je presadio, kako čujem i bubr, kada ga odavno nisam vidio, ali stvarno je Bosna i Hercegovina, ne samo Bosna i Hercegovina, nego sve zemlje sa prostora bivše Jugoslavije, volili su Kemu i šire dijaspora, volili su njegove pjesme, stvarno od, od pjesama koja je, je ušla u, u, u istoriju grada Sarajeva. Neka mu je laka bosansko-hercegovačka zemlja. Šta reći o Kemi, najbolji prijatelj moj, veliki umjetnik, ogroman gubitak za sve ljude koji su ga poznavali. I inače za glazbu na ovim prostorima, super autor, prije svega jako dobar čovjek, ja ne znam ko je imao ikad išta reći protiv njega. Po meni je to veliki šok i veliki gubitak. Bosna i Hercegovina i sve zemlje u regiji, odnosno cijela bivša Jugoslavija je danas zaista izgubila velikog čovjeka i velikog umjetnika, nekoga ko je za sobom ostavio zaista veliki trag na, na desetine velikih pjesama i hitova koje će pamćiti sigurno sve generacije i ove nove koje trenutno stasaju. Ostao sam zatečen i šokiran vješću koju sam primio jutros. Naime, bio sam upoznat sa zdravstvenim stanjem gospodina Montaigne, ali niko vjerovatno nije znao samu ozbiljnost situacije. Meni lično je bila velika čast poznavati ga i kao čovjeka i kao umjetnika, raditi sa njim, učiti od njega. Evo, kao jedna velika uspomena i velika vrijednost, meni lično ostaće pjesma Zaleđena česma koju smo otpjevali zajedno u duetu na njegovom albumu Kemo i prijatelji, koja je posvećena našem gradu, našem Sarajevu. Rođen je 1948. godine u Sarajevu, gdje je u drugoj polovini 1960. godina počeo svoju veoma bogatu i uspješnu karijeru, i to nastupom na festivalu Vaš šlager sezone 1967. godine. Od tada je miljenik festivalske publike u Sarajevu, gdje redovno odnosi prve nagrade kao izvođač, autor muzike i autor tekstova. Montaigne je stvorio ne samo vlastiti muzički potpis na domaćoj zabavno-muzičkoj sceni, nego je svojim pjesmama znao doprinijeti i uspjehu svojih kolega pjevača prijatelja. Uz brojne festivalske nastupe, Kemal Montaigne može se pohvaliti čitavim nizom vječnih hitova koji su objavljeni na njegovim albumima tokom bogate karijere, a veliki dio njih i danas je jednako tako aktuelan kao i u trenutku prvog objavljivanja. Montaigne se godinama borio s dijabetesom, zbog čega su mu stradali bubrezi. Napustio nas je 21. januara 2015. godine. Zajedno smo rasli, grade i ti, isto plavo nebo poklonilo nam si. Ispod Trebevića sanjali smo se, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Pismo Miljenko Jergovića o Kemalu Montaigneu.
Ljudski je glas organ govora. Govoru glas služi, a nekima je dano i da umiju lijepo pjevati. Samo glas Kemala Montena nije bio takav. Njegov glas bio organ pjevanja. Pjevao je sam od sebe, tako da mu nije ni trebala melodija. Nije on bio stvoren za govorenje i trebao bi se Kemo potruditi da govori, kao što su se drugi trudili da pjevaju. Dok je govorio, sve se nešto pokušavao šaliti, da ne iznevjeri onu vječnu nametnutu ulogu duhovitog Sarajlije, a bio je u stanju otpjevati sve tuge ovog svijeta. I sada, kada ga, kako javljaju, više nema, ništa nema tužnije od Keminog glasa. Nema onog tko bi rekao da je sve to neka zebancija, neka limena kuća puna kutija sa šibicama. Poslije je otpjevao tekst slikara i karikaturiste Alije Hafizovića, onaj tekst u kojem bilo gdje da krenem u tebi sanjam i putevi me svi tebi vode, jer gledam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Velika je to pjesma, jer je veliko sve ono prošlo i nestalo o čemu je pjevala, ali je prije svega drugog velika zbog Keminog glasa, njegove boje i prirode. Kako je samo bila tužna ta pjesma o Sarajevu. Takva je bila i onda kada još ništa nije bilo izgubljeno, niti se znalo šta se sve može izgubiti. Bila je tužna jer je taj glas pjevao samo tugu. I u pjesmi taj sudbonosni stih, gledam s nekom čežnjom na svjetlo tvoje. Istina, dragi Alija, čista istina. Pamtimo tu čežnju dok se vlak lijeno vuče od Pazarića prema gradu, a mi budni usred noći čekamo kad ćemo mu vidjeti svjetla. Nikada više ni za jednim gradom nećemo to osjetiti. U ratu je smršao, prepolovio se, kao svi što smo se prepolovili. I nikada nismo bili bliži svojoj ljudskoj prilici i mjeri. Nikada nismo bili skladniji nego tada, tako prepolovljeni. Arseno je u Zagreb slao pismo pjesmu, a sa Zlatanom Fazlićem i Zlajom Arslanagićem pjevao je: ako pitaš kako mi je da ti roknu samo dvije, sve bi ti se samo kazalo. I u njoj onih nekoliko stihova koji su za mene i danas onaj ružin pupoljak, iz kojeg se razvi i raspriča cijeli jedan prošli život. Dugo toplo ljeto, zenica, tombola, crno-bijeli TV, na njemu gondola. I 2-3 metra snijega i tutanj ligura, pusti fiču što ne pali do garaja negura. Ima li toga što bi se onama današnjima moglo tako reći? Možda ima, ali nema više glasa koji bi otpjevao. Kemal Monteno živio između ratova, rodio se kao jedno od najljepših posljedica Drugog svjetskog rata. Zrele godine dočekao usred opsade Sarajeva. Pjevao je: ako pitaš gdje sam sada, ne idem iz ovog grada, sve je moje ovdje ostalo. A onda je ipak otišao. Bio je blag, veseo i nezlobiv čovjek. Nije sebi pridavao značaj, niti je bio ljubomoran na druge pjevače. Kako bi se onakvim glasom i mogao biti? U tom je glasu nosio Sarajevo. Nema ga više. Har grana prosala. Ako pitaš gdje sam sada, ne idem iz ovog grada, sve je moje ovdje ostalo. Ako pitaš kako mi je da ti roknu samo dvije, sve bi ti se tombola, crno-bijeli TV, na njemu gondola, vrtav hljeba crnoga, moja teških godina. 2-3 metra snijega i tutan ligura, pusti fiču kad ne pali, do garaja ne gura, na ormaru dunje dvije, ja još čuvam za tebe. Na moj tamo mlijeko varenika, zima ravno do mora, a more zelenika, od Makarske do Neuma. Udri muški.
pismo Jelene Karleuše o Kemalu Montenu. U svoj našoj jurnjavi, haosu, ludilu, sebičluku, borbi, ustajanju i padanju, desi se trenutak koji nas zaledi u pokretu, zaustavi nam dah, nešto utrne u grudima. Da li si čuo? Šta? Ne? Kad? Tišina. Muk. Nikad nisam imala priliku da te upoznam. Mislim da sam jednom okružena svitom protrčala pored tebe. U napadu novinarskih pitanja, visoko podignute glave, krajičkom oka, jednom sam te videla. Nisam mogla da ti priđem, jer sam se branila i nogama i rukama u nekoj svojoj borbi. Ali da sam to uradila, rekla bih ti da mi je čast što živim kada i ti, veliki umetniče. Nisam upoznala tebe, ali sam ti znala dušu, znala sam ti srce. Ostavio si ih u svojim pesmama. Razgovarali bi pogledom, osmehom, stiskom ruke. Putuj sad, odmori se od ove ljudske tame, od ovog našeg blata. Živi u svetlosti kojoj pripadaš. Zavidim ti, nema više bola, nema više razočarenja. Uspeo si, živećeš zauvek, u meni, u svima nama. Jucarnje zdanje, udar muški. Nažalost, to je jedna priča koja je u ovoj emisiji. Nekad se najviše šalimo, nekad slavimo život. Ovo su momenti u kojima zaista se Sarajevom Bosna i Hercegovina oprašta od, na jedan način od Kemice, Keme Montena. Idemo da pozdravimo samo sve naše centre. Danas u 12 sati komemoracije, u 14.30 na groblju Bare će biti ukop naše Kemice. Ja sam često u ovoj emisiji smo puštali jednu pjesmu i to 100 puta kažem. Umoran sam od života, umoran od ljudi. Ko će biti porota, ko će biti kriv, u mojim rukama su samo tvoje grudi. Na vezi direktno imamo Fazlu, Zlatana Fazlića, Fazlan. Jedna stvar koja možda uopšte među onim svim stvarima koje čovjek pokušava da sačuva, a to je priča o Fisu, to je priča o raju, to je priča o pjesmi, to je priča o normalnosti.
se nekako nestaje iz naših života. Ostaju priče, ostaju snimci i tako dalje. Fazla, otišao je Kemo. Dobro jutro, naravno, i tebi i vašim slušalcima. Otišao je Kemča. I to je na neki način, pogotovo za neku moju generaciju, nekakva nestvarna priča. Zato što neki dan smo pričali o tome kad smo se rodili i progledali i počeli recimo da saznajemo prvi utisak o tome šta je muzika, saznali smo odmah je tu bio Kemo, dakle od tih nekih 60-ih godina, dakle cijeli život onda je Kemo stalno bio tu. Ljudi su se vjenčavali, rastajali, sastajali, Kemo je stalno pjevao i bilo nam je nekako u podsvijesti sasvim prirodno da je on stalno tu i da će zauvijek biti tu, dakle da ne može umrijeti. Tu je tek ovako kad se nešto desi, onda kad nažalost mi koji smo ga lično poznavali, onaj, to će naravno biti jedno mjesto koje se neće moći nikako zacijeliti, ali u isto vrijeme za sve ostale Kemo će uvijek, kao što je do sad bio, vjerovatno i ostati tu, njegove pjesme će se i dalje vrtiti i dok se ljudi budu i sastajali, i rastajali, vjenčavali, dobivali djecu, tako da, znači, to je nekakva priča iz moje vizure, kako ja to vidim. A naravno, izgubio sam druga i saradnika, i moje Kemo je na neki način i moj dječački san. Ja sam dok sam bio dječak, svirao na ulici njegove pjesme, a onda sam doživio sticajem nekakve okolnosti životnih puteva da ja komponujem i pišem za Kemu i napravili smo skupa zaista velike pjesme. Da sad ne nabravam, ali onaj, eto, žao mi je zbog toga što nismo još malo napisali još dobrih pjesama. To je ono što sam ja malo prije rekao, nekako je jedina razlika u tome što nekako kod umjetnika, kod careva, ali on nije bio ono samo umjetnik, kantautor i pjevač, on je bio Kemo. Ma ja, to je isto bio priča sa Davorom, to je jednostavno ta generacija, oni su bili više od pjevača, više od kantautora, oni su bili neka vrsta, kažem ti, institucije ko... Oni su jednostavno uvijek bili tu ko vječnica i onda je to, znaš, to više ih ne gledaš ko muzičare, nego ko članove familije, ko stare jablane koji tu uvijek stoje i koji će da uvijek tu ostati, to je tako nekako. Ono prije par mjeseci, evo da tako kažem, prije 5-6 mjeseci, jedan zadnji susret koji sam imao, oni i Davorin se dogovaraju da odu u Caritas, da dobiju pakete. Nije teška je priča o tome, vidim kakva je organizacija i koliko svijeta i kako svi zaista zdušno onako žele na jedan dostojanstven način da isprete Kemu. Ali, s druge strane, misliš li da neka nova vremena onako zaboravljaju prekaljene, istinske ljude i jasove? Sarajevo nije nikad bio sredina koja se mogla pohvaliti sa... Tako, ne znam kako bi rekao, jednim ozbiljnim pristupom u pamćenju i na kraju krajeva tako kažem, onaj brigom za svoje zaslužne građane. Ali to je opet Sarajevo kako jest, jer i mi smo dio tog grada i sami vjerovatno svojom ležernošću doprinosimo takvom odnosu. Uvijek to Zagreb, Beograd znamo bolje raditi od nas. Sad, ne mislim da će se zaboraviti, mladi ljudi su i dalje mladi. Ja nisam neki pristalica toga da nešto kudimo ove mlade ljude, mladost koja dolazi, a da smo kao mi stari neki pametni akonci i tako. Tako da volio bi da ostanu pjesme i pjesme će ostati, siguran sam, tako da kroz njihova djela, evo, kroz djela svih ovih koje smo malo prije spomenuli, mi vidimo da se to ne zaboravlja i to će ostati još dugo, dugo, dugo iza nas.
Puno pozdrava i vidimo se. Puno pozdrava. Ja vas pozdravljam. Veliki pozdrav. Evo, Fazla, onako uživo. Ja ću samo otići za po 15 sekundi. Nažalost, posebna emisija u Beč da pozdravim Aladina i sve vas redom. Aladine, pozdrav za otvorenu mrežu Beč. Pozdrav za svu Raju koja sada u Austriji onako i uvijek je slušala muziku i pjesme Kemala Montena. Evo sad ćemo otići do Rusmira, da pozovimo Rusmira, ukoliko se napravi situacija, da pozovimo je Aladina. Rusmire, na ovo jutro u tvoje ime ću biti na ukopu i svih onih koji su trenutno van Bosne i Hercegovine. Hvala ti, Batane, ja nadam se da se čujemo. Ja ću samo ponoviti ono što sam na početku rekao, jedan stih pjesme. Sanjao sam novi svijet u kojem želim živjeti ja. To je svijet od ljubavi, to je svijet od sna. A ja ću, dječače, da nastavim da sanjam uz tvoji pjesme. Dječače, neka ti je laka bosansko-hercegovačka zemlja. Idemo do Ružice. Poslednji pozdrav našem velikom umjetniku, velikom čovjeku i naravno pjesme će ostati za njega. To je ono što smo apsolvirali. Ja se samo nadam da će ih usvojiti i nove generacije koje dolaze i sa istim žarom ih slušati kao što smo ih mi slušali i kao što ćemo ih slušati u buduće. Idemo da probamo opet Aladina, samo da pozdravimo. Da li se čujemo sad? E da, čujemo se, Aladina. Lijepi pozdrav. Šta da kažem za naše Kemu, Batko, ispratio je moje generacije, stare generacije, normalno, 71. Prva njegova pjesma, Jedne noći u decembru, ne, prva njegova pjesma, jedna od poznatih pjesama. Znam da će ostati samo pjesma iza njega. Sad, nažalost, moje saučešće familiji, svim poznanicima, svim onima koji su ga voljeli, isto kao i ja. Otvrljam. Nek mu je laka crna zemlja, stvarno. Aladin, idemo do Danijele Filipović, jedan pozdrav za jutros. Nastavit će Kemal Monteno da živi i dalje sa nama kroz sjajnu muziku koju nam je ostavio. Ja sam negdje potpuno ubijeđena da je kvalitet taj koji uvijek nađe svoje mjesto, tako će biti i ovoga puta. Posljednji pozdrav Kemalu Montenu i naravno iskreno saučešće njegovoj porodici. Ljubimo te puno, idemo do Amre. Juče u onim nekim kasnim popodnevnim satima Amra, Davor i sva ekipa otvorene mreže bila do onih ljudi koji su evo, koji nas sada gledaju, koji su zaštićeni onim svojim domovima, ali pa eto, kako je zamolio sadašnji premijer da ti ljudi dobiju i onaj TV i one najosnovnije stvari u kući. Amra i cijela ekipa isporučili. Amra? Da, pa mi smo jučer u popodnevnim satima otišli put Zenice, moj kolega Davor i ja, posjetili tri porodice na Bistrišaku koje su u sklopu projekta stambenog zbrinjavanja porodica koje su uslijed majskih i augustovskih poplava ostali bez svojih domova. Riječ je o projektu, dakle, gradske uprave. Posjetili smo ove porodice u ime premijera vlade federacije, gospodina Nermina Nikšića, koji je prije nešto više od mjesec dana i boravio u Zenici i posjeti ove porodice, izrazio želju da im evo na neki način i on pomogne. Uručili smo, dakle, poklone u vidu televizora ovim porodicama. Dakle, riječ je o tri televizora i jednoj kuhinskoj garnituri. Tako da ono što ja mogu da ovoga jutra prenesem i svim našim slušateljima i gledateljima jeste zaista onako ogromna zahvalnost koja dolazi od ovih porodica upućene gospodinu Nikšiću. Kada je u pitanju ova priča o Kemalu Montenu, mi naravno nećemo ovdje završiti tu priču. Nastavit ćemo je u radijskom dijelu programa. Družimo se već od 10 sati i svakako ćemo pružiti priliku i svim našim slušateljima da se na svoj način oproste od Kemala Montena. Nije u poziciji, nije očigledno u poziciji naša draga Dona Ares, koju ćemo pozdraviti da se uključi u program. Ena je gore, jedan veliki pozdrav, Ena, za tebe.
Veliki pozdrav, Batko, naravno tebi i kompletnoj ekipi, Udri muški, naravno i našim slušalcima i gledalcima. Kao što si rekao, Donat zaista danas nije u mogućnosti da bude ovdje pored mene u hotelu Van, ali u svakom slučaju ja želim da vam prenesem njene pozdrave. Kaže da što prije bude u mogućnosti da će se ona svakako javiti i zamolila me samo da najavim 3. februara na inicijativu upravo ovog hotela gdje se ja nalazim, da će se održati donatorska večera, da je kapacitet ograničen na 120 mjesta, izložena će biti neka njena umjetnička djela i na taj način ona želi da skupi novac i da se zaista bori protiv svoje, u stvari, ove opake bolesti koju Don Ares ima. Veliki pozdrav od mene i naravno od Done. Evo, rani jutarni sati, tužan dan, hiljade nekih vijesti budu dobre i loše i ovakve i onakve. Ja ću pozdraviti sve građane Bosne i Hercegovine u svakom kutku ove zemlje i reći 86.400 sekundi je najveće bogatstvo koje trenutno svaki čovjek ima. Plus zdravlje, plus prijatelji, plus šansa i motiv da živiš, plus dijete, plus klinče, plus ovo, plus ono. Ovdje sam ja sa svoje drage dvije prijateljice, Aminom i Dadom, Daliborkom. Jutro je, u 14.30 je oproštaj od našega Asa. Trebalo bi 5 miliona sati emisija da se ispriča neko vrijeme koje nosi neke određene vrijednosti. Što kaže Fazla, i ovo novo vrijeme nosi svoje određene vrijednosti. Ja bih volio da svako uzme bar jedan dio onog što vrijedi i da ga usadi. Ako ništa, ako ne može sebi, usadi svome djetetu. Ove pjesme će ostati kao priča o ljubavi, a ljubav je svetinja. Možeš imati bilo šta na svijetu. Svijet bez ljubavi je nula. Sarajevo, ljubavi moja, u ovom momentu je priča koju zaista pričamo ne zbog samo Sarajeva, nego zbog svega onoga što dotiče magičnu riječ ljubav. Dada, evo ima, molio bi se da prije nego što pusti Sarajevo ljubavi moja, pusti jednu muzičku numericu. Evo, Dada ima samo za odjavi da spomene sponzore. Tako je, sve molim da adekvatno to propratite na radijskim talosima. Ja ću reći samo da možete potražiti vaperove elektronske cigarete ovoga puta po trajno niskim cijenama. Umjesto 160 konvertibilnih maraka platite 69,90 za ekskluzivni paket elektronskih cigareta. Evo, pozdrav za sve one koje nas prate, koji cijene ovo što radimo. Poziv za sve one da zajedno odslušamo nešto što je Kemo napravio kao himnu. Da, ako može za sami kraj, od cijele ekipe, iskreno saučešće porodici Monteno, a mi ćemo svakako prisustvovati komemoraciji i ispraćaju. Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Ispod Trebevića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja, Sigmana uz osmije, slao si mi san. Dječak koji raste, zavolio te tad, ostao je ovdje vezan za svoj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svijete divone. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje, Sarajevo.